Sindikat umirovljenika definitivno zagovara sigurno radno mjesto sa dostojanstvenom plaćom. Naime, u slučaju da se nastavi ovakva prekarizacija tržišta rada, uvođenje zapravo deregulacije tržišta rada, nesigurni poslovi, isprekidani radni staž, posljedice su jasne. Doći će do ukupnog kolapsa mirovinskog sustava i do zapravo pojačanja financijskog deficita. Prema tome, svi umirovljenici po logici stvari, po logici spojenih posuda, zagovaraju sigurno radno mjesto i dostojanstvenu plaću. Dobro, fino. Zašto smo protiv zakona o radu, zašto smo protiv ove deregulacije radnih odnosa i tako dalje, možemo istjerati stvari do apsurda. Primjerice, zašto ne bi radili od 7. do 77. godine? S tim da naravno do punoljetstva, odnosno do 15. godine života, delaš za badava. To je nevjerovatna ušteda za javne financije, za sve živo. Prema tome, možemo živjeti u društvu, kapital macht frei. Eto, prema tome idemo.